Dobili su i još jedan krasan epitet i nadimak. Kako hoćete, postali su nacionalno poznati kao uhljebi. Dakle, među njima su brojni oni koji rade od 8 ujutro do 16, 17 sati svaki dan. Dakle, zajamčen im je rad barem dvije subote i nedjelje u mjesecu, uključujući i blagdane. I mi njih kolokvijalno nazivamo uhljebima. Da, to je nešto što je izrazito ružno u javnoj komunikaciji i apsolutno je povređujuće za sve te ljude koji tamo rade. Rekao bih da taj javni sektor nije ništa posebno više uhljebnički nego što je bilo koji drugi posao ili služba. Činjenica je isto tako da najvećim dijelom u tom sustavu rade izuzetno vrijedni ljudi.